Sada je točno 13 sati, dragi slušatelji, ja vam još jednom želim dobar dan u programu Radio Gospića. Evo kao što sam ja to više navrata tijekom našeg današnjeg programa najavio, moj gost je sada uživo u programu Radio Gospića, gospodin Milan Kujundžić, jedan od četvrho kandidata za novog predsjednika Republike Hrvatske. Gospodine Kunđić, dobar dan i dobrodošli u program Radio Gospića. Dobar dan i pozdrav slušateljima Radio Gospića. Evo, možemo krenuti ono što obično se pita na kraju, ja kažem, novog predsjednika. Vjerujete li vi da će doći novi predsjednik ili gospodin Josipović ostaje dalje? Naravno da, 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 vjerujete, da ne vjerujete u sebe, ne bi se ni borili onda. Tako je, da. Ja mislim da Ivo Josipović s onim što je učinio ili bolje rečeno sa svojim nečinjenjem ništa korisnoga za hrvatski narod sebi je potpisao presudu. On šanse nema. Takvoga predsjednika Hrvatska ne treba, Hrvatska treba onoga ko će raditi za narod, Ko neće okretati glavu, zabiti glavu u pijesak pet godina i ne vidjeti sve siromaštvo, sve propadanje, a onda se sjetiti kad mu trebaju glasovi da bi trebalo što šta mijenjati u Hrvatskoj. A tim više licemjerno je di sada ide govoriti da bi on mijenjao ustav on bi radio drugu republiku hrvatsku koju onu koja polazi sa trga maršala tita valjda je to njegova druga republika hrvatska ja mislim da se ivo josipović dovoljno rugao sa hrvatskim narodom i da mu je vrijeme otići i otići 28. prosinca on ide lijepo u povijest gdje mu je mjesto kada smo se već dotakli ive josipovića i onoga što je činio ili nije činio u svom mandatu Malo možda da se dotaknemo i njegovoga mandata i prije njega gospodina Mesića. Jesu li njih dvoj, dvojica ako možemo tako reći i srozali instituciju predsjednika? Apsolutno. Koja, koja Oni su ne djačnost. samo srozali nego i osramotili instituciju predsjednika. Oni su predsjednici koji su izišli iz Hrvatske preko HAGA sarajeva beograda izraela gdje su izravno radili protiv svoje države to je sramoćenje to je sramoćenje i zato će s povijesnoga aspekta ostati zapisano da je to presedan da predsjednici jedne zemlje iziđu iz svoje zemlje i govore protiv svoje zemlje dakle oni su srozali oni su razrušili hrvatsku vojsku oni su razrušili obavještajne službe pretvorili su ih u potrčkala politikanstva i zažmirili su na sva zla koja su se događala u hrvatskoj dakle doš ovaj trenutak kad će hrvatski narod reći što želi, želi li potrčkala u službi grupacija ili želi uzeti svoju državu u svoje ruke. Ja vjerujem da danas kad smo u Gospiću, kad smo u Lici, da taj ponosni hrvatski kraj i ti ljudi koji su se znali boriti kroz sve ratove, uključujući i ovaj zadnji, i braniti se da ovaj puta će ustati, braniti svoju Hrvatsku i da je neće ostaviti u rukama onih, onih koji su je razarali i razaraju je. Mm -hmm. Dotaknut ćemo se like i njenoga mjesta Ako možemo tako reći u današnjoj Hrvatskoj Ali da nastavimo još malo o Ovoj kampanji Vi ste još i u predkampanji Koju sada eto tako nazivamo Spominjali da se pojedini kandidati Boje sučeljavanja sa vama I eto odmah prvog dana kampanje sučeljavanja Na Hrvatskoj televiziji dvoje kandidata nije došlo Kako to komentirate? To je nešto što je prestrašno Stotine i stotine Hrvata i zemlje i svijeta me nazvalo i zgražaju se s jedne strane nad hrvatskom televizijom, koja je po naputku Ive Josipovića to prebacila na minorni četvrti kanal, a ono posebice zgražanje je nad Ivom Josipovićem i Grabar Kitarović, koji su tako ružno se ponijeli prema svome narodu. Oni su svome narodu rekli da su da je hrvatski narod nitko i ništa na nemaju oni se šta s njim razgovarati, ni što mu obrazlagati svoje programe, da je onako sve odlučeno. Da oni imaju svoje mašinerije partijske, jedna i druga partija ima svoje mašinerije, oni će se dogovoriti i već je sve odlučeno. Ja mislim da takvu uvredu svome narodu nikada nitko nije napravio kao što su napravili gospođa Grabar Kitarović i gospodin Josipović i ja mislim da to nikada više neće ponoviti. Kad ste dotakli i spomenuli činjenicu da Hrvatska televizija pod utjecajem Josipovića je stavila to na minorni četvrti program, želite onda reći da ni taj najmoćniji medij kojega i mi svi stanovnici financiramo ne sudjelo baš ni u scenariju ovih sučeljavanja, a eto mora odigrati tu ulogu? Nažalost, dobro mi znamo da su javni mediji u rukama političkih moćnika i da odrađuju jedan posao zbog kojega će morati se preispitati i nazvalo me stotine građana i rekli su zašto ne pokrenem inicijativu da se prestane plaćati pretplata takvoj televiziji kojoj nije zanimljivo čak ni ko će biti novi predsjednik države Hrvatske. Ja mislim da dobar dio gledatelja zna da prvo sučeljavanje u, na televiziji bilo je 1960. u Americi, tada je Richard Nixon po anketama bio daleko ispred Johna Fitzgeralda kennedy -a. Međutim, nakon sučeljavanja, kad se je vidjelo tko je tko, kad su se porazgovarali međusobno, Nixon je hametice bio potučen. I toga su se bojali gospođa Grabar Kitarović i gospodin Josipović. Da su došli, zgodna se dogodila sinoć jedna stvar od gospodina Merlića na N1, gdje Ivo Josipović izlazi iz studija, a ja dolazim u studiju. Onda sam mu rekao, ajde, moli vas, ako imate hrabrosti, vrate se lijepo, sa tu ste, imate kravatu i možemo se vratiti unutra neka hrvatski narod, vidi, tko smo, što smo, što mislite, se se su usudio. Ne, uh -huh. pobjegao je. Pobjegao je, znači, oni mogu samo ići na pripremljene, dogovorene upite, odgovore i lažne ankete ja mislim da je hrvatima dosta laži dosta je prevara dosta je obmana zemlja propada hrvatska djeca odlaze iz hrvatske zemlja se rasprodaje ovdje imamo tragičnu situaciju na primjeru like di su ljudi brojni prisiljeni prodavati ono što su naslijedili od svojih očeva i tu nekakve agencije privatnici trže ili trže a like nestaje dakle ja mislim da su to procesi koji se moraju zaustaviti i u lici i u cijeloj hrvatskoj i došao je trenutak kad hrvatski narod mora odbaciti strah. Strah koji su nametnuli lokalni moćnici, strah kojega su nametnuli presjednici, premijeri, župani, gradonačelnici je do te mjere išao da je ubio nadu, ubio je duh hrvatskog čovjeka i oni se osjećaju sad bespomoćnima. I zato ih molim sve, Hrvate da 28. iziđu, a nakon toga više neće biti straha. Niko se nikoga neće bojati i počeće procesi za sva zlodjela koja su počinjena, kako u lici, tako u cijeloj Hrvatskoj. Hmm. Nitko se neće moći sakriti i za zlodjela koje je počinio. I zato oni čine sve, jer dolazak Milana Kujundžića na mjesto predsjednika označava da ništa više neće biti isto ako je loše. A ako dođe gospođa Grabar Kitarović i gospodin Josipović, onda će ostati sve isto. I zato Hrvati, a poglavito hrabri ličani, moraju sad odlučiti što žele. Da li žele tamnicu, da li žele mrak, da li žele propadanje ili žele svjetlo, rad, poštenje, natjecanje, ko zna, ko će donijeti novce, ko će graditi, ko će sijati, ko će proizvoditi. U Gospiću je bilo šest tisuća ljudi zaposleno u proizvodnji. Sa doslovce u proizvodnji nitko ne radi. Ima nešto uslužnih djelatnosti i ovo drugo što se, što se događa. To je pretragična situacija. Dakle, sustavno vođenje stranačkih politika koje su išle u korist pojedinaca, koji su išle u interesu grupacija, uništilo je ovu zemlju. Mojim dolaskom počinje se voditi državna politika, počinje se voditi nacionalna politika, počinje se voditi politika u korist hrvatskog naroda, a ne u korist pojedinaca. Mm -hmm. Vratit ćemo se lice nešto kasnije, malo ćemo i o demografskoj obnovi, a i o ovome što ste spomenuli takvi u proizvodnji, ali možda evo da se dotaknemo i te nove hrvatske imate program od nekih desetak naslova i ispred svakoga je nova, nova, nova. Treba li uistinu u ovoj Hrvatskoj sve novo? Sve naravno ne. Znači uvijek treba poštovati kad govorimo o novom sve što je dobro, neovisno ko je napravio dobro, treba čuvati, a sve što je loše, a nažalost ove dvije klike su napravile toliko lošega i otuda. Znači treba nam nova industrija odnosno reindustrializacija, treba vam novi sustav mirovinske zaštite. Znači, naši umirovljenici ne znaju da su te nesretne političke kaste spržile, bacile. Nestalo je 72% vrijednosti mirovinskih fondova, jer su pogodovale stranim bankarima, uništile su novac krivoga ulagali. Umirovljenici ne znaju ako ostanu ista vlada, isti presjednik, da za godinu, dvije neće uopće dobivati mirovinu ili će biti ne prepolovljena, nego neće dobivati ni desetinu. To nije jasno oni varaju, ovo što svaki dan dobivamo informacije iz Europe, mi moramo, mi moramo doznati iz Njemačke da su u Hrvatskoj u vrijeme režima komunističke Jugoslavije postojale ubojice koje su a, ljude koji su htjeli demokratski mijenjati Hrvatsku ubijeni. Nama Njemci moraju suditi takve ljude. A sjećate se šta je htio premijer i predsjednik zajedno. Oni su htjeli napraviti poseban zakon specifikum, Lex Perković, po kojim bi bili izuzeti ubojice od toga. Zar to nije prestrašno? Dakle, garnitura postojeća je apsolutno zablokirala Hrvatsku u smislu vjerodostojnosti, u smislu mogućnosti da bi ljudi dolazili u Hrvatsku, ulagati izvana, a poslije bi se paralizirala poduzetnički duh hrvatskog čovjeka. Da vi sada nekome u gospiću kažete, ali nije bolja situacija ni u imotskome ili, ne znam, u Grubišinu polju, da mu dajete beskamatno milijun, pet milijuna, da krene u proizvodnju, ne bi se usudio niko. Dakle, zatrli su tamo vođenja zemlje, korupcijom su zatrli ovu zemlju i tome se mora stati na kraj. Bez toga nema budućnosti u ovoj zemlji. Ovo će biti prazno, znači Lika i sada već prazna. Da. Ja mislim, negdje sam vidio podatak, na četvorni kilometar 3,6 stanovnika, to je zelena pustoš u Europi, pustinja da. je zapravo. A to, u tome pravcu ide cijela Hrvatska. Ni moj imotski nije bolji. U mome imotskom je popis stanovništva jedan bilo je 55 tisuća stanovnika, sada ih je 18. Dakle, to je trend, ovo samo radim paralele, možda ulici je još gori još trend gori, da. nego drugi, ali da. svugdje je tragedija mm -hmm. se događa jer su ubili duh i bita hrvatskoga čovjeka, uzurpirali su zemlju, uzurpirali su zakone i paralizirali su cijeli sustav. Kad smo spomenuli već to osipanje, dakle i o lici kao u jednom velikom području, vi ste sada prošli do točca prema Gospiću, volimo se hvaliti da je to Bogom dan kraj, ali prazan, s nekih 200 tisuća, u stotinja godina smo došli na 50 tisuća. Postoji li neka demografska, način demografske obnove i u Hrvatskoj, a što vi nudite po tom pitanju? A, treća velika točka, a zapravo najvažnija u programu koji smo nazvali Nova Hrvatska, je demografska obnova sve drugo ćemo uvjetno rečeno lakše puno. I industriju, i energetiku, i zaposlenost, i zdravstvo, i mirovinske fondove, i školstvo, sve ćemo mi lakše nego demografiju. Dakle, nas nema. U Hrvatskoj svake godine oko 13 tisuća više ljudi umre nego se rodi. U Hrvatskoj je ove godine rekordan broj rastava brakova u Hrvatskoj ove godine opet rekordan broj mladih obitelji koje su iselile iz, iz Hrvatske. Dakle, program je sačinjen na sljedećem. Mi moramo čuvati život djeteta od začeća do završetka školovanja. I neovisno gdje se je dijete rodilo, i neovisno koliko roditelji imaju novaca, država mora garantirati, kao što je normalno u Njemačkoj, Švedskoj, Finskoj, Danskoj, država mora garantirati tome djetetu sigurnost, da će on imati kad se rodi i pelene i mlijeho i da će kad pođe u školu imati, i odnosno prije njegu pođe da će imati vrtić, znači i školu, školovanje. I to dijete mora imati. Da li se rodio u pazarištu, da li se rodio na trgu Bana Jelačića, to dijete mora dobiti šansu za jednaku naobrazbu, znanje je moć. Uvijek bilo, a poglavito u svijetu globalizacije. Mi Hrvati se trebamo nositi sa znanjem. Nama je Bog dao da nismo ni malo loši od bilo koje nacije u svijetu. Nije nas zakinuo Bog. Kao što nas nije zakinuo u ljepoti Hrvatske zemlje, tako nije zakinuo Hrvatskog čovjeka u pameti, u znanju, u stvaranju. Milijun puta se je dokazalo, znači počeo od Nikole Tesle, sina ovoga kraja, do tisuća i tisuća Hrvata, da su odlaskom u svijet postajali najprominentniji ljudi u znanosti, u biznisu, u industriji i tako dalje. Znači, taj duh treba osloboditi, toj djeci treba garantirati da ćemo već ovdje s tri godine početi u vrtiću svome koji će biti organiziran. Iz pet ili sedamne sela dovozit će se djeca minibusom u vrtić gdje će početi učiti i engleski, i kompjutere, i informatiku do nesmije. ne smije, znači kao što je niknuo Nikola Tesla ovdje u zadnjemu pod navodnike, nemojte mi krivo, da, da. najzadnje selo i najsiromašnije je moje selo, Ivan Begovina, da, ne, da se neko ne bi ovdje ovrijedio, dakle i ja dolazim iz takve sredine, dakle... U takvim selima nerijetko su, pa di je Niknu Ante Starčević, otac domovine? Isto Nisu u tako. selu ovdje kojemu ću danas ići paliti svijeću mm. ili Nikola Tesla. Isto u selu gdje idem paliti svijeću i pokloniti se veličini tih ljudi. Dakle, tu će nicati opet djeca, ali njih se ne smije zatući. Sada ih zatuku jer su siromašni, 30% djece je gladno, a velika većina nema šansu dobiti naobrazbu, nema šansu završiti školu, nema šansu završiti fakultet. A nerijetko su ta djeca sa neviđenim talentima, s neviđenim potencijalom kojega se zaguši, već u kolijevki ga se zaguši, nema šansu. Jedino misle ovi sa crvenih tepiha, buržuji, kakvi se sada nude, na mjesto presjednika koji su dovodeni za ručicu su dovedeni na fakultet, fakulteta su odmah dovedeni na prominentna mjesta i kasnije im se garantira karijera. Oni sada ih šalju poruku hrvatskom narodu ne dolaskom na sučeljavanje, oni šalju poruku, pa nas će onako dovesti na Pantovčak, nas će onako dovesti u Washington, nas će onako dovesti u Brisel. Ma dajte, molim vas, ma dosta je toga bilo, gušite demokraciju, gušite duh slobode hrvatskog čovjeka. Mislite na oba kandidata? Mislim na oba kandidata, mm -hmm. na gospodju Grabar Kitarović, Ivo Josipovića, neka podastru kako su od su došli, kako su i nišli uh, karijere. Neka mm -hmm. podastru kako su išli, koliko su studirali i kojim stazama su dovedeni na mjesta na koja su dovedeni. Dakle, Hrvatsko treba istina. Dosta nam je laži, obmana i prevara. E, spomenuli ste već neke svoje korake. E, nedavno ste u medijima izjavili da bi jedan od prvih koraka mogao biti i smanjenje, odnosno morao biti smanjenje e, kabineta predsjednika. Pa možda riječ dvije o tome što će biti vaši da, prvi pa, korac. Nakon 28. ili možemo reći poslije nove godine kad se malo odmrli. Dakle, dakle, ovako bit će ono što je normalno svugdje u svijetu, ono što je normalno u Americi, što je normalno u Švedskoj, Japanu ili ne znam nija u bilo kojoj razvijenoj zemlji. Dakle, u kabinetu presjednika mogu raditi samo ljudi koji su prošli provjeru. A to znači mogu raditi samo domoljubi. U sadašnjem savjetu presjednika Josipovića su ljudi koji nisu prošli, nema šanse da bi prošli provjeru, jer to su dokazano ljudi koji nisu domoljubi i koji nikako ne bi to prošli. Dakle, moraju biti domoljubi, drugo to moraju biti znalci. To moraju biti ljudi neovisno ko dolazi iz koje stranke, iz kojega takozvanog svjetonazora ili iz kojega dijela iz Hrvatske. Da li on dolazi iz Like, iz Dalmacije, iz Međimurja i Slavonije, dragom Bogu sve jedno. Hrvatskoj trebaju domoljubi, Hrvatskoj trebaju pametni ljudi, ljudi koji su spremni raditi 18 sati na dan, a ne po partijskome ključu. Vrlo često su tamo namještana djeca kumova, stričeva, teta po partijskome modelu. Dakle, tamo će biti odabrani najbolji što Hrvatska ima i tamo će biti puno puno manje ja vjerujem Duplo manje ljudi nego sada I duplo će manje koštati Nego košta sada gore ta kamarila Koja se je okupila oko Ive Josipovića hmm. Evo Podsjećam vas, dragi slušatelji Moj gost u programu Radi Gospića je gospodin Milan Kujundžić, Jedan od četverog kandidata Za nadolazeće izbore za predsjednika Republike Hrvatske Gospodin kujundžiću Hrvatska je već evo godinu I nekoliko mjeseci u Europskoj Uniji Uh, jesmo li to iskoristili je li to trebala biti neka prednost ili nije i gdje u tom uh, cijelom spletu hrvatske europsku eu vidimo liku hrvatska nažalost nije iskoristila svoj svoju ulazak u Europsku uniju. hrvatska je jedina zemlja koja nije znala uzeti čak ni svoje novce a kamoli dodatne novce iz eu fondova hrvatska sada plaća penale kazne što nismo znali dakle nesposobna vlada nesposobni ministri nekompetentni premijer učinili su to da mi ne znamo uzimati. Obavio sam stotine razgovora u zemlji i u svijetu gdje nam se jasno daje do znanja da što je s nama, zašto ne radimo. Znači, okupit ću ljude koji znaju pisati projekte, koji će znati, osmisliti što bi bilo najbolje za liku, što bi bilo najbolje za velebit, što bi bilo najbolje za, ne znam, Moslavinu ili Podravinu. Znači, lokalni ljudi trebaju davati idejne projekte a onda tim ljudima trebaju pomoći državne agencije koje će ih dotjerati i onda s tim projektima treba ići prema eu fondovima iz tih eu fondova lika je od boga data zemlja brojni potencijali takav e, zemljopisni položaj takva blizina jadranskoga mora ali s druge strane takva netaknuta priroda koju bi tako rado vidjeli uživali u njoj a i ulagali ovdje stvarali proizvode brojni ljudi iz iz Europe i svijeta poglavito Hrvati koji ne žele sada doći ovdje raditi sa svojom djecom, svoj krvavi novac stečeni, ovdje ulagati, gdje će lokalni moćnici ih ucjenjivati, gdje će ih obstruirati i otjerati da se vrate otkud su došli. Mm -hmm. Dakle, Lika je kao i cijela Hrvatska zemlja s velikim potencijalom i ako dođu kompetentni ljudi, ako dođu zdravi ljudi koji neće se služiti metodama korupcije i ucjene ovo će procvasti. Ovo će procvasti. Mi ćemo u roku dvije do tri godine tražiti radnika a ne radno mjesto. Već godinama evo ovaj i u lici postoji razvojna agencija, postoje raznorazne agencije, slabo se koriste ta sredstva jer to upravo zbog te nekompetentnosti ili gdje nas koči ta birokracija? Znači s jedne strane selektivan odabir kadrova, negativna selekcija ljudi, s druge strane regionalni ustroj je neprimjeren. Znači na malim područjima kao što je sada Sada je Hrvatska podijeljena prvenstveno, to je možda bila dobra ideja 90. godina. Vrijeme je pokazalo da ovakav regionalni ustroj Hrvatske nije dobar. Hrvatska mora biti primjerena suvremenome trenutku Hrvatske i suvremenome trenutku Europe. Dakle, moj prijedlog će biti a nisam ga izmislio iz glave, nego sam analizirao sustava Europi, pa sam vidio što su pojednostavnili, što su smanjili i danci, i nizozemci, i finci, i tako dalje. Mi moramo napraviti učinkovitiju administraciju i jeftiniju administraciju. S druge strane, moramo imati tako organizirane regije koje su kompatibilne sa modelima u Europi. Otprilike 800 tisuća stanovnika je optimalni model optimalni model za aplikacije prema EU fondovima. To pojednostavljuje sve formalnosti, a ujedno se dopunjavam ono što nema u lici, teorijski ima u Istri ili ima u Rijeci ili ima u Karlovcu. Povezanost tih snaga tih resursa i zemljopisnih i ljudskih učinit će to da ćemo vrlo brzo moći aplicirati gdje će od toga koristi imati i istra i lika i pag i karlovac i ogulin i otočaci ili ne znam crikvenica i tako dalje dakle samo oni koji se boje samo oni koji se boje da će izgubiti glasove, a time da više nikada neće zauzimati mjesta na kojima sada brste ili brste za vlastite džepove, oni to ne, ne žele o tome razgovarati, a hrvatski će narod vrlo brzo razumjeti kad shvati da je to model koji će označiti prosperitet, koji će označiti protočnost projekata, protočnost radnih mjesta i protočnost poduzetništva, a s druge strane Hrvatsku treba razvijati kao socijalno tržišnu zemlju, a to znači suprotno od ovoga što sada imamo. Mi smo sada jedan goli, grubi liberalni kapitalizam gdje pojedinci trpaju džepove, a cijeli drugi narod je tužan, prazan i siromašan i obespravni uh -huh. e, kad smo se dotakli regionalizacije vi bi Hrvatsku podijelili u četiri, regi. četiri velike regije Gdje bi to bila lica i kako bi to izgledalo? Od lika bi sada... bila u velikoj regiji koju treba naravno u milimetar ja to ne mogu sada uh -huh. izreći, otprilike lika je regija koja bi se pružala od Karlovca dolje do Paga i gore do Istre. Uh -huh. Taj dio Hrvatske bi bio i to je otprilike nekih 800 tisuća sad ja ne mogu precizirati uh -huh. u smislu jedne općine da. Ili, ili nečega. To je to otprilike ovaj taj područje bi bilo. I time bi svi dobili puno. Vrlo kratko, možda ćemo se malo maknuti s teme, ali treba li ukidati općine, županije, gradove ili, će, ili neka ostane ovako? Ne može ostati ništa mm -hmm. ovako. Znači sve što je opterećenje, što funkcijski se pokazalo da ne koristi narodu nego pojedincima da bi bili načelnici, da bi bili tajnici ili vozači, a ništa ne rade, treba mijenjati i ja mislim da sustav treba pojednostavniti i svi oni koji to žele čuti kako je bilo, neka odu malo na stranice Nizozemske, danske vlade pa će vidjeti kako se to radi, koji su puno bogati i ne razbacuju jer to novce, te novce treba usmjeriti prema proizvodnji, treba usmjeriti prema sirotinji, treba usmjeriti prema školstvu, treba usmjeriti prema zdravstvu, a ti ljudi neće ostati bez posla. Da pače Oni će, bit će im ponuđena druga radna mjesta će im biti ponuđena Dakle, ne treba se niko bojati Ovo je prosperitet, ovo nije gušenje Ovo je zapravo otvaranje prostora Za sve one koji hoće raditi i znaju raditi mm. e, Još na početku ste spomenuli ustavne promjene e, Što bi gospodin Milan Kujundžić promijenio ustavu? E, vi ste, čini mi se, prvi koji se zalaže I za uđenje jednog gesla I što bi promijenilo izbornom zakonu u Hrvatskoj? Najveća rak rana države Hrvatske je politička korupcija. A politička korupcija je uzrok svih zala. Ovaj izborni zakon, kojega su se upeli na zadnje noge, kako se kaže, u narodu, prvenstveno Ivo Josipović, Zoran Milanović i Tomislav Karamarko, je uzrok svih zala. Ovaj izborni zakon omogućuje da dva, tri čovjeka s vrha stranke sastavljaju kako će izgledati sabor. Dakle, ne bira Hrvatski narod, biraju čelnici dvije, tri stranke, oni se dogovaraju, oni dilaju, oni trguju. Oni odabiru poslušne, oni odabiru one koji će im donositi novce, oni odabiru one koji će, koji će se baviti korupcijom i manipulacijom u javnim poduzećima i moramo žurno promijeniti izborni zakon, mora biti preferencijsko glasovanje gdje će se birati imenom i prezimenom. I gdje će se moći birati ne s jedne liste, nego s bilo koje liste, 13, 15, ovisno koliko će biti zastupnika u saboru, odnosno kako ćemo to podijeliti. Dakle, to je jedino što je pošteno, što je svugdje u svijetu. A gleda Ustava. Ustav je temeljno, Temeljni akt jedne države. Ustav je simbolički rečeno sveto pismo jedne zemlje i Ustav kojega ima sada Republika Hrvatska je Ustav koji nije primjeren u ovome trenutku. On je pisan i nastajao u neko drugo vrijeme, u vrijeme kad se stvarala Hrvatska, a sad je posve drugo vrijeme. I on u sebi ne smije imati laži. Znači, temelj Hrvatske države je referendum 1991. godine, kad 94% Hrvata kaže da želi imati samostalnu državu i to je moralo se platiti krvlju u domovinskom ratu. I zato mi ne trebamo dokazivati da od 1102. godine Hrvatska nema potpunu suverenost. Mi smo imali elemente suverenosti i zato u Ustavu 1991. se govori o elementima suverenosti. To je bilo tada. Tada se kaže da je Hrvatska imala elemente suverenosti jer je tada trebalo dokazivati svijetu zašto Hrvati imaju pravo na državu elemente suverenosti u svim monarhijama i u Kraljevini Jugoslaviji i u Federativnoj FNRJ i SFRJ. Uvijek je Hrvatska imala elemente, ali samo dio osobina države, jedino je potpune atribute državnosti dobila sa priznanjem, sa ratom, sa, sa referendumom. i to je istina. I sad treba ići istine. Znači ono što je bilo parcijalna spoznaja. Čemu mahati sada sa Zavnohom koji je osiguravao samo parcijalne elemente. Smo mi imali tada svoju vojsku i smo imali svoju valutu da ne nabrajam, smo imali svoju vanjsku politiku. I što šta drugo mi nismo imali u tome? Mi smo bili tada jedna okupirana zemlja. Tek, znači na, na kraju konca. Tek istjerivanjem. JNA iz Hrvatske Hrvatska je oslobođena zemlja, plaćena je skupa, cijena je uh -huh. zato plaćena i to treba reći istinu i zauvijek upisati u preambulu hrvatskog Ustava kao što u preambulu hrvatskog Ustava treba napraviti ono što imaju velike zemlje, a to je osim definiranja grba, zastave i himne, treba imati i geslo. Ja mislim da nacija kao što je Hrvatska zaslužuje geslo i moj prijedlog će biti misao Bruna Bušića koji je kasnije prihvatio i stotinu puta izgovorio predsjednik Tuđman sve za Hrvatsku, hrvatsku ni zašto samo da vas podsjetim, još smo pet minuta u emisiji. dotakli ste se Tuđmana, evo ja, jučer je bilo 15 godina od smrti prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana i utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice i vi ste bili član HDZ-a. kako danas gledate na tu stranku, evo vi ste sada u Ličku Stanskoj županiji županiju u kojoj je od uvođenja više straneća Hrvatska demokratska zajednica vlada. Gdje je Hrvatska demokratska zajednica danas i koliko se razlikuje od to je Tuđmanove, ovaj HDZ-a? Dakle, oni koji danas kunu se u retuđmanizaciju su najmanje pozvani. Oni su izdali Franju Tuđmana. Franjo Tuđman je najveća povijesna politička hrvatska osoba. On je tvorac suvremene hrvatske države, a ovi koji se u njega kunu, koji su ga izdali, oni sada mašu o retuđmanizaciji. A neki se čak i ne pojavljuju. Neki se jučer nisu pojavili ni na komemoraciji koju je stranka organizirala, ni na misi, što je važnije, ni na misi zadušnici. To govori koliko oni drže do predsjednika Tuđmana i države i stranke koje je on stvorio. Dakle, treba strogo razlikovati stranku s velikom, velikom, velikom većinom članstva i jednu grupaciju koja je ukrala i stranku i ukrala je hrvatskom narodu, hrvatsku državu. Dakle, Stranka koja ima jednu duboku krizu iz koje ne izlazi, di jedna mala šačica ljudi uzurpirala je tu stranku i ne dopušta poštene izbore jedan član, jedan glas. Što je zapravo loše. To je stranka koja ima povijesnu veliku zaslugu, odnosno najveću zaslugu, ako ćemo o stranačkom aspektu, za razliku od SDP-a koji nosi stigmu. Sjećate se 1991. kad se glasuje o samostalnosti što je napravio Ivica Račan i njegovi sljedbenici, koji bi sada, to, ta crvena nit, ona traje. Tu crvenu nicu ja prekinuti. 28. 8. prosinca će biti prekinuta zauvijek crvena nit i crvena okupacija Hrvatske. E, koliko ćete novca potrošiti u kampanji, ako možemo izvorima riješiti? Može, prvo. naravno. Kod mene se sve može. Uh -huh. Znači, potrošit ćemo otprilike oko milijun kuna, od čega će biti naše donacije, naše donacije i donacije prijatelja Hrvata i zemlje i svijeta. I... Nisu važni novci. Uh -huh. Znači, ovaj puta neće im pomoći ni novci, ni špijunsko podzemlje, ni politička niska igra, niko im neće pomoći. Uh -huh. e, počeli smo s medijima, s hrvatskom televizijom, možemo, kako lagano privodimo razgovor kraju, s tim nekako i završavati. Kako komentirate sve ovo što ostali hrvatski mediji dakle, prenose u, u kampanji i u predkampanji? Gledajte, ostali mediji su privatni mediji i oni imaju pravo raditi naravno u skladu sa zakonom i u skladu sa etikom struke. Ali javni mediji, koje plaća hrvatski narod, na žalost su dobrim dijelom u službi Ive Josipovića, odnosno političkih elita i to treba zaustaviti. To je sramota Hrvatska i to će biti promijenjeno. Dakle, mojim dolaskom na Pantočak, neovisno o formalnim, nisu bitne formalne ovlasti, sve će biti drugčije. Znači, pali se veliko svjetlo i idemo osvijetiti. I kriminal, i privatizaciju, i funkcijsku ilustraciju. Gdje je ko bio kad su se događala sva zlodjela ili zašto nisu spriječena zlodjela ako si bio u tome trenutku ministar financija ili gospodarstva ili pravosuđa i tako dalje. Dakle, ja mislim da je Hrvatskoj dosta mraka. Hrvatsko treba istina, hrvatskoj treba pomirba, Hrvatima treba zajedništvo, Hrvatima treba osmijeh, tolerancija, uvažavanje i Hrvatima treba radna mjesta. Hrvati su narod koji znaju raditi, žele raditi uh -huh. i od svoga rada živjeti, a ovi guše i ne daju, dakle, zato molim cijeli hrvatski narod i moji ličane iziđite 28. jer ako ostanete doma, vi ste su potpisnici da ostaje stanje isto. A ako iziđete 28. i kažete da želite nešto drugo, da želite novu Hrvatsku, vi ste tvorci nove Hrvatske. Svaki onaj koji iziđe i glasuje za promjenu je tvorac nove Hrvatske. Evo gospodine Kujundžiću, uz ovu vašu poruku došli smo i do kraja, ispucali smo svih 30 minuta predviđenih za našu emisiju. Brojnih tema se nažalost to nismo uspjeli dotaknuti jer vrijeme ide. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju. Ja vam želim puno uspjeha na, na dolazećim izborima. Vjerujete u pobjedu u prvom krugu. Ja mislim da je velika šansa da ću pobijediti mm. već u prvome krugu, ako ne u prvom, u drugome mm. sigurno. Hvala vama lijepo i pozdrav slušateljima Radio Gospić. Gospića. Hvala lijepo, bio to gospodin Milan Kujundžić, jedan od četvero kandidata na nadolazećim predsjedničkim izborima, podsjećam 28. su prosinca. Sada je 13 sati i 30 minuta, ostanite dalje uz Radio Gospić.